Dobar vam večer. Vrijeme je za VTV Dnevnik iz kojeg izvajamo. Zimska služba grada Koprivnice spremna za novu sezonu. U Čakovcu svečano otvoren most Katarine Zrinski. Na svečanoj sjednici okupili su se varaždinski dječki i gradski vijećnici. Ispred tvrtke Coming u Koprivnici održana je smotra vozila zimske službe grada Koprivnice za ovu zimsku sezonu koja je već počela. Osigurana je sol, a nabavljena su i nova vozila. Kako je sagnuto na smotri vozila zimske službe grada Koprivnice, sve je spremno za zimsku sezonu koja je počela 15. studenog, a trajat će do 15. travnja. Tradicionalno, kao i svake godine, okupili smo se na smotri naše zimske službe. Ono što moram naglasiti je da, kao i uvijek do sad, dečki i cure su apsolutno spremni za sve što nam prognoze i vremenske prilike mogu donijeti. Imamo nekih novina u pogledu novih strojeva, novih kamiona, sipina, sol, sve je spremno i to je više manje to. Ono što jedino bih naglasio, kao i svaki puta do sada, da jedino apeliram na sve naše vozače, sve sudionike u prometu da se prilagodimo vremenskim uvjetima kakvi god da oni bili, da malo pripazimo na one oko nas i uvjeren sam da kao i uvijek do sada će sve biti apsolutno ok. Kupili smo nešto novih kamiona, novih posipača. Bila je i povećana kilometraža, kao što znate, grad je dobio Pavleta Miškine, braće Radić, onaj dio značajne ulice koje su dosta vitalne za grad. Treba se mora pojačati sa opremom, soli i sipine imamo dovoljno za početak koliko nam treba. I ništa, očekujemo da ne bude snijega i da budemo mogli mirno raditi ovu zimsku službu. Za sad je osigurano oko 400 tona soli, a bit će potrebno i do 800 tona, ovisno o količini snijega tijekom zime. Osiguran je i dovoljan broj vozila. Ima 6-7 kamiona i 5 kominirki, 3 traktora i par ovih malih strojeva, 3 mala strojeva. Ono koje je nama ključno, da smo nabavili 2 nova posipača, jer u biti znate sami da ovih zadnjih par godina isključivo se radi na posipavanju, a bašnjeno ličenja nije bilo konkursa. A samim pojačavanjem i državanjem cesta, kako se postavlja na OB i ove ceste koje se u prigradskim naseljima zanavljaju i tam počinje potreba za posipavanje, pa se više na posipavanje, a manje na ličenje. Ove godine grad će održavati oko 259 km nerazvrstanih cesta i oko 111 km pješačko-biciklističkih staza, od čega 59 km čisti Coming, a 51 km komunalac. Čistit će se i javna parkirališta koja nisu pod naplatom koncesionara. Ove godine za zimsku službu osigurano 200.000 eura. Kao što se vam je poznato, dobili smo novih cirka 5 km prometnice koje su zdržane, prešle na gradsku financijsku stranu. Iz tog razloga smo zahtijevali od tvrtke Coming da se malo bolje ekipiraju, da se malo osnaže sa strojevima, tako da su oni to napravili. Osnovali smo jednu malu obhodarsku službu koja će sad redovitije obavljati taj posao. Napominjem da prioritet čišćenja cest su ceste, ne staze. Znači, prvenstveno je važno da se automobilima omogući nesmetan promet u slučaju velikih padalina. Tako da napominjem, naravno, kao i ostali kolege, da se oprezno vozi u prometu i kod snježnih uvjeta. Staze nakon toga slijedi čišćenja, tako da se pretpostavlja da bicikli se neće koristiti u takvim uvjetima. Kako je sagnuto na smotri, kada temperature padnu ispod nule, krenut će se s posipavanjem ledenih površina, dok se s čišćenjem snijega kreće kada napada 10 do 20 cm. Na ulazu u povijesnu utvrdu Zrinski u Čakovcu svečano je otvorena umjetnička instalacija Most Katarine Zrinski. U sklopu ovogodišnjeg Zrinski Art festivala kojeg organizira Damir Klajić Ključ, svečano je otvoren drveni most koji vodi prema ulazu u stari grad Čakovec. Most, nazvan po Ani Katarini Zrinskoj, nekadašnjoj vladarici Međimurja, predstavlja umjetničku instalaciju koja spaja povijesnu baštinu i suvremenu umjetnost. Instalacija je realizirana uz podršku Međimurske županije, Muzeja Međimurja Čakovec i HEP-a. Autor Klajić ističe da je most osmišljen i kao fotografska točka grada, te da predstavlja spoj povijesne baštine i suvremene umjetnosti. Ovo je već drugi most
prvi most Katarine Zrinski. A ideja mi je bila da vizualno ulaz u stari grad Čakovec uljepšimo s ovim mostom. Tako da imamo jednu vizuru koju planiramo i za posjetitelje ovoga dvorca, gdje mogu napraviti selfije, fotografije svoje. I u biti to je zamišljeno kao jedna točka, ovoga fotografska točka grada. Spoj povijesne baštine i umjetnosti je kroz ovaj most, ta ideja već dugo je ovoga tinjala. Uspjeli smo ju realizirati uz potporu Muzeja Međimurja, Međimurske županije. Ravnateljica Muzeja Međimurja Maša Hrustek-Sobočan podržala je projekt ističući autentičnost drvenog mosta koji je nekada zaista povezivao utvrdu s ostatkom grada. Muzej Međimurja Čakovec podržava Zrinski art festival i instalaciju samoga mosta. Muzej je riješio sve one papirologije koje je trebalo dozvole s konzervatorskim odjelom iz Varaždina, grada Čakovca, zaštite za prirodu, znači sve ono što institucija prema instituciji mora papirnato riješiti. I s obzirom da je evo, nekad davno, 16. 17. stoljeće, zaista i postojao tu drveni most koji je spajao utvrdu sa ostatkom podgrađa tada Čakovečkog, radi se o autentičnoj povijesnoj stvari. Sad, da li on baš točno tako izgledao ili nije, nikad nećemo znati, ali u svakom slučaju da je bio, bio je. Iz tog razloga sve što ima nekakvu povijesnu podlogu muzej podržava, a u ostalom lijepo izgleda, tako smo čuli od naših posjetitelja, građana koji tu prolaze, tako da u svakom slučaju diže jedan estetski nivo na višu razinu samoga staroga grada. Župan Međimurske županije Matija Posavec naglašava kako je ovo najvrijedniji spomenik feudalne baštine u Hrvatskoj. Mi se doista trudimo kao Međimurska županija sa Muzejom Međimurja ovaj cijeli prostor što više otvoriti prema javnosti, dati mu jedan poseban čar i atrakciju sukladno njenoj povijesnoj vrijednosti. Ovo je najvrijedniji spomenik feudalne baštine u Hrvatskoj i naravno da uz riznicu Međimurja kao muzej nematerijalne baštine, uz tisuće eksponata koje ima Muzej Međimurja, sad smo ovaj prostor obogatili jednom umjetničkom instalacijom, mostom Katarine Zrinski, koji će, ja vjerujem, biti atrakcija za domaće i strane turiste, goste, sve one koji posjećuju ovo povijesno zdanje i koje se zapravo na neki način žele upoznati sa ostavštinom Zrinskih i Frankopana. Riznica Međimurja, koja godišnje privlači 25.000 posjetitelja, planiranim ulaganjima obogatit će svoj sadržaj, što će zasigurno doprinijeti daljnjem povećanju posjećenosti. I obnova samog bedema, obnova muzeja, izgradnja parkirališta, sada i ovaj most će, vjerujem, omogućiti i nove sadržaje. U ovom mjesecu, mjesecu Međimurske popevke, niz izložbi tijekom studenog, tijekom prosinca i u planu za 2025. godinu je samo još jedan dokaz koliko čuvamo našu povijest, našu kulturu i koliko želimo stvarati i jačati naš identitet. U svečano otvorenje program su obogatili nastupi plesača studija suvremenog plesa Teuta iz Čakovca te čitanje stihova iz pjesmarice Ane Katarine Zrinski u interpretaciji profesora Ivana Pranića, što je ovom događaju dalo poseban svečani ugođaj. Ludbreg predvodi strateški projekt održivog turizma vrijednosti 6,5 milijuna eura. Općina Sračenec osigurala je poklone za djecu u povodu blagdana Svetog Nikole. Više donosimo u bloku kratkih vijesti. Gradonačelnik Ludbrega Dubravko Bilić zajedno s gradonačelnicima i načelnicima iz cijele Hrvatske sudjelovao je na konferenciji Urbana agenda za Hrvatsku urbani razvoj održanoj u Zagrebu. Na konferenciji su uručene povelje o urbanom razvoju Hrvatske i tu središtima, što predstavlja važan iskorak prema snažnijem urbanom razvoju Hrvatske. Grad Ludbreg nositelj je projekta Zelena mjesta rekreacije i aktivnog života u turizmu, koji je jedan od četiri strateška projekta urbanog područja Varaždin unutar ITU mehanizma. Projekt je vrijedan gotovo 6,5 milijuna eura, od čega više od 5 milijuna eura čine bespovratna sredstva, a usmjeren je na revitalizaciju zelenih površina i razvoj održivog turizma. Pored značajnog ekološkog aspekta, projekt će pozitivno utjecati na kvalitetu života građana i doprinijeti turističkoj ponudi lokalnih zajednica, istaknuo je gradonačelnik Bilić.
Projekt će se provoditi kroz 11 aktivnosti na području 9 jedinica lokalne samouprave. S nestrpljenjem očekujemo početak konkretnih radova sljedeće godine. Zahvaljujući ovom i sličnim projektima, ITU mehanizam predstavlja snažan poticaj razvoju i unapređenju kvalitete života u urbanim sredinama diljem Hrvatske, naglasio je Bilić. Povodom blagdana Svetog Nikole, općina Sračinec osigurala je darove za djecu. Iz općine pozivaju roditelje djece predškolske dobi do prvog razreda osnovne škole, čija djeca ne pohađaju dječji vrtić Bambi, da pribilježe svoju djecu i podignu kupon kojim će djeca podići svoj dar od Svetog Nikole uz prigodan program koji će biti održan 5. prosinca u sportskoj dvorani osnovne škole Sračinec s početkom u 17 sati. Predbilježbe i podizanje kupona obavljat će se radnim danom u prostorijama općine Sračinec do petka 29. studenog od 8 do 15 sati. Djeca iz dječjeg vrtića Bambi kupone će dobiti u vrtiću te će darove moći podići na predstavi 5. prosinca u sportskoj dvorani osnovne škole Sračinec s početkom u 17 sati. Djeca školske dobi od 1. do 8. razreda se ne prijavljuju. Za njih je općina Sračinec osigurala podjelu darova uz prigodan program u školskoj i sportskoj dvorani 6. prosinca u 17 sati. Župnik župe Svetog Petra i Pavla Apostola Ivan Sakač obnavlja kapelu Svete Marije Pomoćnice u Petrijancu u ulici Bana Jelačića koja je izgrađena 1867. godine. Za obnovu je općina Petrijanec izdvojila 8300 eura. Izgrađena je u znak zahvale Majci Božjoj kojoj su se tadašnji mještani zagovarali tijekom epidemije kolere. Za vrijeme epidemije bilo je puno preminulih osoba zapadno od naselja Strmeca i sam Strmec je bio pogođen. Sela župe prema istoku bila su pošteđena. U znak zahvalnosti mještani Družbinca i Petrijanca izgradili su kapelu koja je prema popisu Ministarstva kulture uvrštena u spomeničku baštinu. Trenutačno se izvode radovi na ograđivanju kapele. Dvije strane ograde gledajući od ceste bit će ograđene kovanom ogradom i betonskim stupovima, a preostale dvije strane panelna ograda. Drugo ulaganje je bilo potrebno nakon provale u crkvu u Petrijancu, ulazna vrata kod tornja gdje su vrata bila oštećena nakon pokušaja pljačke. Masivna vrata izgrađena od hrastovine popravljena su i drago mi je da smo kao općina mogli pomoći u ova dva zahvata. Svake godine osiguravamo sredstva u proračunu za radove na sakralnim objektima i isto ću predložiti u proračunu za 2025. godinu, rekao je načelnik općine Petrijanec Željko Posavec. Koprivnička je knjižnica sa svojim suradnicima i korisnicima svečano obilježila 45 godina postojanja i djelovanja bibliobusne službe koja uvelike doprinosi potpunoj dostupnosti kvalitetnih književnih usluga i građe svim stanovnicima Koprivničko-križevačke županije, što je još uvijek rijetkost u Republici Hrvatskoj. Svečanost za 100 uzvanika održana je u prostoru stručno-znanstvenog odjela knjižnice, a započela je obraćanjima ravnatelja knjižnice Karla Galinca, župana Darka Korena i gradonačelnika Mišela Jakšića. U sklopu svečanosti održana je i podjela nagrada najuspješnijim sudionicima kreativnog natječaja Moj bibliobus, moja knjižnica, koji je knjižnica raspisala s ciljem naglašavanja važnosti bibliobusa za stanovnike područja koja obilazi. Svi sudionici natječaja dobili su zahvalnice, a za prva tri mjesta u svim kategorijama osigurane su nagrade. Na natječaj je prijavljeno ukupno 68 radova, od čega 64 likovna rada i 4 video rada, koje je izradilo ukupno gotovo 300 djece s kojima su radile ukupno 53 odgojiteljice, učiteljice i školske knjižničarke. Naknadno će biti objavljen i digitalni katalog svih pristiglih radova. U gradu Varaždinu puna dva desetljeća djeluje dječje gradsko vijeće. Mladi gradski vijećnici tim su se povodom okupili u gradskoj vijećnici na svečanoj, redovnoj i izvještajnoj sjednici. Uoči redovne sjednice Varaždinskog gradskog vijeća, vijećničke klupe u gradskoj su vijećnici zauzeli dječje gradske vijećnici koji su raspravljali o njima važnim temama. Participacija djece važna je jer osigurava dječja prava, ali potiče i odgovornosti djece te stvara pretpostavku za aktivnije sudjelovanje u predlaganjima i uključivanje u život zajednice, u ovom slučaju u Varaždinu. Meni osobno danas biti dijete u Varaždinu je jako lijepo, volim živjeti u Varaždinu, jednostavno moj rodni grad i osjećam se uvijek sretno. Da, dok pogledam svaku ulicu, svaki kutak, osjećam se jednostavno sretno i ispunjeno.
Glas djece u Varaždinu se sluša puna dva desetljeća, kada je nakon Opatije i Slavonskog Broda i u ovom gradu osnovano Dječje gradsko vijeće. Vrijedan jubilej obilježen je svečanom, redovnom i izvještajnom sjednicom Dječjeg gradskog vijeća. Organizirali smo sastanak da prođemo kroz sve ideje koje smo imale kroz godinu ovih dana, što smo zapravo radili u Dječjem gradskom vijeću i u kakve tipa nekakve ideje, udruge ili bilo slično što smo se uključivali. Ideje smo imali na sastancima mi Dječji gradski vijećnici kako bi mogli poboljšati naš grad, kako bi djeci osigurali da bolje i sretnije žive. Imali smo ovako isto različite ideje za nekakve možda nekakve, ne znam, udruge različite stvari, bilo tako slično što bi moglo djecu usrećiti u Varaždinu. I ove godine je bilo jako puno projekata, uključili smo se i u međunarodne projekte. Evo i danas ovaj susret zapravo je na neki način međunarodni, jer imamo i dvije kolegice, jednu ravnateljicu iz Slovenije osnovne škole. Mislim da mnogi odrasli zapravo samo formalno doživljavaju djecu. Djeca imaju jako puno ideja i itekako su dobro upućena u svoja prava, znaju iznenađujuće dobro to formalizirati, reći, izreći, ali ono što je možda najveći napredak to je da oni zaista aktivno se uključuju, aktivno baš rade na tome. Dakle, ne očekuju od odraslih da rade umjesto njih, nego predlažu i oni zajedno s odraslima, dakle odrasli su ti koji trebaju dati potporu djeci da ona mogu napraviti ono što oni misle za djecu u gradu, u županiji, u državi. Čestitke mladim vijećnicima na dosadašnjem radu uputio je prvi čovjek grada. Ja sam zadovoljni ovim sazivom Dječjeg gradskog vijeća nego aktualnog gradskog vijeća. Ja vjerujem da ovo što radimo sa mlađim generacijama će uzrokovati u budućnosti da će možda kroz 20-30 godina imati puno kvalitetnije gradsko vijeće, jer će većina, možda i neki od njih sjediti u tom gradskom vijeću, a možda ćemo imati i puno kvalitetnije gradonačelnika, zato jer će se oni isto tako obučiti za rad gradskih vijećnika i za upravljanje gradom. Grad djeci daje podršku putem dječjeg participativnog proračuna u kojem je osigurano 8000 eura. Oni su prošle godine dodijelili 8 projekata, 6 školskih i 2 za udruge, 7900 eura, gdje su isključivo sami oni odlučivali na što će se potrošiti ti novci. I mislim da je takav pristup izuzetno dobar i da ćemo na taj način dobiti mlade osobe koje će se i zainteresirati za politiku, a i znaće alate koje trebaju znati kako bi postali u budućnosti kvalitetni i bolji građani ovoga grada nego što smo mi danas. Govoreći o 20 godina osnivanja i rada Dječjeg gradskog vijeća, predsjednica Dječjeg gradskog vijeća izdvojila je najvažniju odluku. Ja mislim da je najbitnije to što su djeci dali pravo glasa, kako djeca nisu samo ukras odraslih i da imaju nekakvu funkciju u njihovim i u životima druge djece. Dječje gradsko vijeće u Varaždinu je jedno isto od najrazvijenijih u Republici Hrvatskoj. Jako sam ponosna na to. Evo, možda poruka odraslima, slušajte djecu, imaju što za reći, da budite im potpora, volite ih i ostvarujte najprije njihove potrebe, a zaželjet ćemo lako. Ovom je sjednicom obilježeno još nekoliko važnih obljetnica, 32 godine dječjih foruma Varaždina, 100 godina dječjih prava i 35 godina najvažnijeg svjetskog dokumenta za djecu u svijetu, Konvencije UN-a o pravima djeteta. I ove godine općina Vinica u suradnji s udrugom vinogradara Vinea organizirala manifestaciju Martinje u Vinici. Sveti Martin popularan je svetac u Hrvatskoj, osobito na sjeveru i sjeverozapadu, gdje se njegov blagdan slavi kao Martinje. U poljoprivrednim i vinogradarskim krajevima poznato je kako se novo vino pije na blagdan Svetog Martina. Vinica u općini Vinica dobila je ime upravo po vinu, pa se za Martinje tradicionalno organizira prava fešta. Ove godine događaj je održan u dvorištu dvorca Arboretum Opeka. Ove godine smo se odlučili napraviti i za Martinja, s obzirom da smo tjedan dana prije bili u Jarmin, gdje smo dali počast našem poginulom branitelju koji je se
borio u zadnje proboje za Vukovar, te smo odlučili tjedan dana nakon toga napraviti proslavu Martinja. Evo ovdje po prvi puta ispred našeg i dvorca Opeka, sve naše udruge s područja općine Vinice su se ovdje okupile da počaste jedne druge, tako da imamo feštu za naše mještane. Znači ovdje imamo sve naše ustanove od dječjeg vrtića, osnovne škole i srednje škole, svi naši DVD-evi, vatrogasna zajednica, udruga umirovljenika i sve naše udruge ovdje, sve naše sportske udruge ovdje su došle jedni drugi počasti pokazati kako oni to spremaju i hranu i kako slavimo i Martinje. Moramo reći da je dvorac Opeka sagrađen prije 350 godina, da je i trećina općine Vinice na brežuljkastom dijelu gdje su vinogradi i da je tradicija Martinja duža od 200 godina u općini Vinica, tako da je ovo jedan od bitnih dana u našoj općini. Ispred dvorca Arboretum Opeka u šataru pripremljen je bogat program u kojem su uživali brojni posjetitelji. Cijeli dan, znači, sve naše udruge su spremile odlične specijalitete. Znači, uz naš kut koji će svirati ovdje cijelo vrijeme, imamo kolače koje su pripremili umirovljenici, onda kestene koje peku naši vatrogasci, naši ribiči su pripremili odličan fiš, naši lovci su pripremili odličan gulaš i sve naše ostale udruge su svaka na svoj način pripremile određene specijalitete. Znači, danas imamo također i humanitarnu akciju po 5 eura gdje skupljamo za jednog našeg učenika kojemu je taj novac potreban, a u biti naše Martinje je zamišljeno da se međusobno i podružimo i poslavimo krštenje našeg vina. Na proslavi Martinja predstavila se udruga Vinea koja okuplja vinogradare viničkog kraja. Udruga ima 120 članova, od toga je nekih 20-ak aktivnih vinogradara koji izlažu vina na police. Sa ovogodišnjim berbom smo relativno zadovoljni. Jedini će biti problem, naravno, kiseline kod vina. Pa udruga aktivno pomaže svake godine kod organizacije ove manifestacije Martinja u Vinici. Znači, pomažemo općini Vinica i srednjoj školi Arboretum Opeka. Sad u Vinici imamo Martinje, već dugo godina mi slavimo to Martinje. To je jedan stari naš običaj koja je osnova za krštenje mladog vina, da se malo vino prelazi u, ili moš prelazi u mlado vino. Pa tradicija, to je nekad naša tradicija, stara tradicija našeg kraja, kao cijelog Hrvatskog zagorja ili sjeverozapadne Hrvatske. Tu na neki način imamo to krštenje u znaku. Mi to imamo nekog biskupa, tako dalje, u nekim našim krajima ima da su to i pravi župniki to krste i tako. I ako nas se skupi puno ljudi, veselije, to je naš vinički običaj. U Vinici je posebno lijepo jer ima, ja mislim, ako ste okolo bili, jako, jako puno ljudi kod nas dođe. Župan Varaždinske županije Anđel Kostričak istaknuo je kako je obilježavanje Martinja u Arboretumu Opeka samo jedna u nizu planiranih manifestacija, čime se dodatno naglašava važnost ovog prostora. Ovaj tjedan smo ishodili uporabnu dozvolu za sami dvorac. U sljedećih mjesec dana svu opremu iz škole ćemo premjestiti ili prebaciti ovdje, urediti sve te prostore koji su predviđeni za regionalni centar za poljoprivredu. I potom krećemo sa raspisivanjem natječaja za obnovu ili revitalizaciju samog parka. Sa tom investicijom planiramo završiti negdje do sredine 2026. godine. Znači, za koje godinu i pol, dvije godine, ovaj prostor, ovaj kompleks će imati vrijednost investicija oko 30 milijuna eura i dobit će upravo onu namjenu, a to je da se ljudi mogu tu družiti, da se održavaju manifestacije, izložbe, koncerti, uglavnom da bude na ponos kako Varaždinu i Varaždinskoj županiji, tako i općini i našoj domovini. Martinje u Vinici se održava već tradicionalno, još od vremena bivšeg pokojnog načelnika Marijana Kostanjevca, a cilj je uvijek bio da se okupe svi. Sve udruge, svi građani s ovog područja koji ovdje žive, a i šire. Središnje događanje manifestacije bila je ceremonija krštenja mošta. Stigli smo do kraja VTV Dnevnika, nakon kojeg možete pogledati emisiju Mozaik Podravine i Prigorja. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra u isto vrijeme.